Zovem se Ernest Barić, rodom sam iz Martinaca, a duže vrijeme živim u Peču. Prilikom svih popisa stanovništva do sada i ja i supruga i djeca izjasnili smo se kao Hrvati. Moram reći da u krugovima, u društvu u kojima se krećemo, uvijek smo ponosno isticali da smo Hrvati i zbog toga nismo osjećali nikakve negativne posljedice niti problema s tim u vezi. Zato bih savjetovao svima onima koji imaju hrvatske korijene, koji su vezani za hrvatsku kulturu, za običaje, da se izjasne kao Hrvati. To će biti na dobrobit svih nas Hrvata u Mađarskoj, to će jačati našu zajednicu. Mislim da trebamo biti svi ponosni što smo Hrvati i u tom smislu bih vam preporučio da se na popisu u jesen izjasnite kao Hrvati.